Socijaldemokrati izašli na izbore, vidimo da je SDP želi sa Možemo. U koaliciji nije još ništa dogovoreno, gdje vi vidite socijaldemokrata? Pa što se tiče SDP-a i Možemo, samo nek idu. Mislim da su na primjeru grada Zagreba pokazali da nisu sposobni voditi i upravljati gradom Zagrebom, a kamoli Republikom Hrvatskom, a što se tiče socijaldemokrata, savezništvo će definitivno biti. Mi razgovaramo sa brojnim političkim akterima u Hrvatskoj, strankama koje su relevantne regionalno, ali i nacionalno, te sa brojnim nezavisnim načelnicima, gradonačelnicima, ljudima koji imaju povjerenje svojih lokalnih sredina. Socijaldemokrati će definitivno izaći na izbore u jednoj ozbiljnoj formaciji, ponudit ćemo politike koje prije svega žele osigurati ono što je hrvatskim građanima najpotrebnije, a to je bolji životni standard. Hrvatska je punopravni član europskih institucija. Hrvatska je punopravna članica Europske unije. Mi smo kao zemlja u potpunoj integraciji unutar Europske unije. Dakle, ušli smo u Schengen, uveli smo euro. Ono što nam nedostaje i ono za što ćemo se boriti je puni životni standard, kakav imaju i građani, ostali građani Europske unije. Hrvatska nije zaslužila da bude na dnu. Jedino je Bugarska iza nas, Rumunjska, Mađarska, Slovačka, Češka, Poljska, zemlje koje su nam nekad gledale u leđa, sada su nas prestigle po životnom standardu, po GDP-u mjerenom purchasing power parity-om, dakle po GDP-u mjerenom kupovnom moći, i to je nešto što je nedopustivo. Dakle, Hrvatska treba biti jedna od predvodnica jugoistočne Europe unutar Europske unije, a to definitivno sada nije. I zato je naša borba za bolji životni standard građana, a to znači veće plaće, veću minimalnu plaću, zagarantirane minimalne mirovine. Ono za što ćemo se boriti je i rješavanje pitanja stanovanja, kako jednostavno ljudi, a pogotovo mladi ljudi, ne bi morali iseljavati iz Hrvatske.